Sjajne vijesti stigle su iz Velike Britanije. Hrvatski vozač Martin Kodrić proteklog je vikenda na Europskom prvenstvu u kartingu osvojio 3. i 9. poziciju. U konkurenciji od preko 80 vozača Martin je ostvario najbrže vrijeme kvalifikacijskog treninga. Pobjedio je u obje kvalifikacijske utrke, no zbog ranijeg starta kažnjen je s 10 sekundi. Vikend sam započeo odlično, ostvario sam prvo mjesto na kvalifikacijama, zatim su slijedile kvalifikacijske utrke. Kodrić je pobjedio i u preostalim kvalifikacijskim utrkama, no ranije spomenuta sudačka odluka stajala ga je najviše stepenice pobjedničkog postolja, pa se na kraju morao zadovoljiti sjajnim 3. mjestom. Martin je drugu finalnu utrku završio na 9. poziciji, posljedica je to sudara s Francuzom Boccolaccijem. S vikendom baš i nisam pretjerano zadovoljan jer sam se borio za prva 3 mjesta u ukupnom poretku, ali to su trke i nadam se da ću sljedeći put iskoristiti priliku. U ukupnom zbroju rezultata iz prvog dijela prvenstva Europe, Samoborčanin Martin Kodrić 4. je najbolji kartingaš u Europi. Titulu najboljeg odnio je Britanac Russell.